želimo im putem zahvaliti, ali izraziti zadovoljstvo što je ministar Šime Erlić s nama obišao tržnicu, a povod ovog obilaska je što upravo pripremamo jedan velik važan projekt za grad Osijek, a to je obnova i rekonstrukcija glavne osječke tržnice, projekt procijenjene vrijednosti 5,3 milijuna eura. Važan za grad, naravno, jer naša tržnica je svega 500 metara udaljena od glavnog osječkog trga, trga Ante Starčevića, dakle govorimo o užem središtu grada, jedan od najživljih dijelova grada i naravno trbu grada. Ono što je važno istaknuti da kroz projekt obnove planiramo cijeli ovaj prostor oživjeti, dakle dati mu jednu potpuno novu vizuru. Sve ono što imamo postojeće temeljito obnoviti, prije svega postojeću zgradu, a onda i ovu krovnu konstrukciju zamijeniti gore. Uistinu mi je drago, iskreno i osobno, da smo danas ovdje baš na osječkoj tržnici. Tržnice su žiža i duša urbanih središta gradova, tako i grada Osijeka, koja se identitetski naravno veže uz ovaj centar grada Osijeka, gdje prolazi dnevno veliki broj ljudi i koje su važni dijelovi gradske urbane matrice grada Osijeka. A meni je drago da kroz naš mehanizam iz europskih fondova, ITU mehanizam, namijen upravo investicijama u gradove, smo stvorili jednu platformu da se ovakve investicije mogu realizirati. One su izrazito bitne za gradove, kao što smo mogli čuti i od korisnika na današnjoj tržnici. Rekonstrukcija krova, uređenje zatvorenih i otvorenih dijelova tržnice, vrijednost nešto više od 5 milijuna eura. Na tome sada rade stručne službe i grada i ministarstva kako bi se projekt gotovio, adekvatno pripremio sa svom projektnom dokumentacijom koja je potrebna i tokom 2025. kako bi se mogao ugovoriti, a onda na posljedku kroz javnu nabavu izvođača i realizirati vjerojatno do 26. ili 27. godine, ovisno o tijeku i trajanju rada.